Djelovanje udruga predstavlja važan segment u razvoju svakog grada. Crikvenica je jedan od gradova koji se može pohvaliti velikim brojem aktivnih udruga. Na području grada ima ih čak 62 i to iz raznih područja, od kulture, sporta, tehničke kulture do zdravstva, odgoja i obrazovanja. Njihovim brojem, ali i aktivnošću naših građana uistinu ponosimo. To znači da ih i dobro nagradimo onda, tako da u svrhu njihove redovne djelatnosti i korištenja sportskih objekata mi izdvajamo u proračunu 4,2 milijuna kuna, što je prilično izdašan iznos. Osim toga, niz je i različitih manifestacija koje podupiremo, što turistička zajednica, a u tu svrhu samo grad izdvaja 350 tisuća kuna godišnje. Evo, to je nekako i najveća vrijednost rada naših udruga, jer na taj način, osim što prezentiraju svoj rad, upotpunjuju i turističku ponudu, ali i društveni život naših građana. Crikvenica se može pohvaliti i velikim brojem sportaša, pa je tako od 62 udruge njih čak 34 onih sportskih. Možemo se pohvaliti iznimnim uspjesima naših sportaša. Vjerojatno za dosta njih ste već i čuli, od boćara, jedriličara koji se trenutno pripremaju čak i za olimpijske igre, tako da se ime Crikvenice uistinu proniče kako na europskoj razini, tako i na svjetskoj. Ženski rukometni klub Murvica u skoro 18 godina djelovanja ostvaruje značajne sportske rezultate. Pandemija COVID-19 smanjila je ili potpuno prekinula takmičenja i treninge, pa je protekla godina za sportašice bila izuzetno teška. Ovo je bilo jako teško kad smo imali, čak i naše cure su isto bile zaražene sa koronom, imali smo 9 cura koje su bile bolesne, tu je jako teško organizirati neki trenažni proces, bili smo 2 puta smo bili u samoizolaciji, trenirate, onda se pripremite za utakmicu, utakmice nema jer smo u samoizolaciji, ne znam, trenirate, pripremate se za Split, a na kraju Split je u samoizolaciji, onda se morate pripremati za neku drugu utakmicu. Niti mlađim rukometašicama u protekloj godini nije bilo ništa lakše. Dvorane su bile zatvorene, mi smo dvoranski sport i neka takmičenja se mogla odvijati, neka nisu. Znači, mlađa djeca nisu mogla trenirati, bila su već period vremena kod kuće, tako da je to malo radilo smetnju nekako u radu i... Ali evo, pred malo su se dvorana, barem gradska ova dvorana se otvorila i krenuli smo sa mlađim pogonima. Sad je puno bolje, vidi se da postoji entuzijazam i želja i da su cure sretne zbog toga što se počelo trenirati. Nažalost, nema takmičenja, znači svo to treniranje služi da bi se igrali nekakve utakmice, a te mlađe cure nemaju momentalno takmičenja zbog korone i to nam malo smeta, ali... Hvala će ubrzo i to prestati pa ćemo krenuti sa takmičenjem. Unatoč svim tim nepovoljnim okolnostima, prva se ekipa crikveničkih rukometašica može pohvaliti odličnim rezultatima. Takmičimo se znači u elitnom rangu hrvatskog ženskog rukometa. Trenutno se dijelimo 9. i 10. mjesto zajedno sa Dalmatinkom. Imamo 6 pobjeda, 2 neriješena. I tako, dobro, ide sve dobro. Mi smo mali klub koji želi opstati u prvoj lizi, za sada to uspijamo. Biće još teško do kraja, ali ne damo se. I nogometni klub Crikvenica, koji će ove godine proslaviti 101 godinu postojanja, ima se čime pohvaliti. Radimo punom parom, spremamo se za drugu ligu, grad nas u tome pomaže koliko god može i... Tako da će nam uređivati igralište, nove tribine, nove slačionice i urediti kako spada za drugu ligu. Nogometni klub Crikvenica broji 150 članova. Najviše je djece, s njima radi 8 trenera. Tu je i seniorska ekipa kao i ekipa veterana. Iako je pandemija svima njima poremetila planove, neka se takmičenja ipak planiraju. Najavljen je Crikvenica kup za najmlađe krajem lipnja, a tu su i kvalifikacije. Crikvenica se takmiči u 3. ligi Zapad i ima 14 klubova. I sad smo jeseni dio završili na 1. mjestu sa viškom 7 bodova. I sad nastavlja se proljetni dio igranja i tako da trebamo osvojiti 1. mjesto da bi išli u kvalifikacije za 2. ligu. A 3. liga ima 5, tako da se igra, kad završi prvenstvo u 5. mjesecu, nas igraju kvalifikacije za ulazak u 2. ligu. Ako uspješno prođu kvalifikacije, ovaj će klub tako postati 3. klub u županiji nakon Orijenta i Opatije.
U Crikvenici od 1995. godine djeluje i udruga djece s poteškoćama u razvoju i osoba s invaliditetom koja okuplja 60 članova. Mi smo u proteklih godina naglasak stavili na rad sa djecom, mada obuhvaćamo i druge osobe s invaliditetom, tako ali nam je cilj rad sa djecom. Imamo ukupno 61 člana, od toga 30 djece. Od tih 30 djece, 20 je aktivno u našim programima rada. Tako da imamo oko 9 radionica. Jahanje, plivanje, fizikalna terapija, logoped i još drugih aktivnosti koje je prilagođeno svakom djetetu. Korisnici ovih programa udruge osobe su različitog uzrasta. Djece imamo od 2 godine, najmlađe do 25-26 godina. Tako da od cerebralne paralize, Downovog sindroma, 100% invaliditeta, kako na psihičkom, tako i tjelesno. Tako da svi naši su radovi prilagođeni svakom djetetu. Znači, mi nismo jedan sportski klub, pa kažemo evo ove godine idemo osvojiti drugo, treće mjesto, nego evo mi radimo sa svakim djetetom posebno. U udruzi s korisnicima rade stručnjaci, a tu su i volonteri. Svi su dobrodošli, kaže Stanojević. Ja sam uvijek, od kad sam na čelu ove udruge, naglašavao da se mi kao udruga moramo otvoriti prema drugima. Da nas ljudi vide da smo mi tu i ljudi žele pomoć, ali isto žele da znaju kome treba pomoć, kako i kako pomoć. Mislim da stvarno smo se susreli sa ljudima dobre volje, evo od našega grada, uposlenika našega grada koji nam izlaze u susret, u svakom što nam mogu pomoć. I drugi volonteri isto koji žele da rade sa djecom. U Dramlju djeluje kulturno-umjetničko društvo Jelena, koji njeguje, promiče i čuva tradicijsku baštinu ovog kraja i dragi je gost na svim kulturnim i glazbenim događanjima Crikveničke rivijere, a i šire. Kod Jelena osnovan je 1980. godine, djelovali 1994. ponovno osnovan 2006. i djeluje do danas. Imamo oko 75 članova. Bavimo se tradicijom kulturnom baštinom, održavanjem i promocije naše kulturne baštine, našega kraja i grada Crikvenice. Imamo, rekao sam, 75 članova, imamo 3 sekcije, to je ženski pjevački zbor, ženska klapa Sveta Jelena i to vam je ova sekcija za očuvanje kulturne baštine. Nastupa je tijekom cijele predpandemijske godine bilo zaista jako puno. Mi u biti održavamo proslavu Dana Svete Jelene, sudjelujemo i organiziramo proslavu Dana Svete Jelene, zatim imamo onaj smotru klapa na našoj Pazdehovi, pa imamo Petrovski krijes, pa imamo večeri klapske pjesme, večeri primorske pjesme, dramaljsku noć, pozdrav ljetu i na kraju završavamo sa Božićem, našim Božićem. Pandemija COVID-19 značajno je utjecala i na rad društva, smanjila probe i nastupe. U prošloj godini je bilo veliki problem sa koronavirusom. Nastupali smo samo jednu manifestaciju smo održali u toku sezone, to je bilo večer klapske pjesme. Probe održavamo u našem zadružnom domu u skladu sa epidemiološkim mjerama, ali to je vrlo otežano i teško. Pjevački zbor nije održavao probe, jedino ženska klapa, pošto ih je manje, održavaju probe i dan danas održavaju ovu godinu probe, tako da se nadamo nekome boljem sutra. Svi se čelnici udruga zahvaljuju gradu Crikvenici na financijskoj potpori koju će im grad pružiti i u ovim za poslovanje kriznim vremenima. A mi im svima poželimo i dalje puno uspjeha u radu s nadom da će za sve nas uskoro doći neka bolja vremena.